Hrvatskog katoličkog radija. Ja sam Ivan Tašev, a u današnjoj ćemo emisiji govoriti o statusu novoosnovanog Fakulteta hrvatskih studija. Smeta li i kome ta visokoškolska ustanova? Odakle dolaze pritisci koji ometaju studente u njihovu radu? Kakva je budućnost Fakulteta hrvatskih studija i sveučilišta u Zagrebu? S nama su relevantni sugovornici i gosti. U studiju pozdravljam profesora doktora znanosti Antu Čovića, prorektora za organizaciju, kadrovski razvoj i međusveučilišnu suradnju Sveučilišta u Zagrebu. Dobrodošli. Hvala. Profesora doktora Pavu Barišića, dekana Fakulteta hrvatskih studija. Lijepo pozdrav. Dobro jutro i pozdrav vama i slušateljima i gledateljima Katoličkog radija. I Mariju Barić-Đurđević, predsjednicu Studentskog zbora Fakulteta hrvatskih studija. Dobro jutro. Vama, dragi slušatelji, podsjetnik da video prijenos argumenata možete uživo pratiti na našoj društvenoj stranici Facebook, tamo ostavljati svoje reakcije, komentare i pitanja, a pisati nam možete i SMS poruke na broj 099 460 9988. Dekane Barišiću, evo već više od 2 desetljeća hrvatski studiji su čekali da dobe svoj status fakulteta. Znamo da se mijenjalo od sveučilišnog centra, odjela. No evo, da malo pojasnimo našoj javnosti i sveukupnoj široj javnosti što ta novost od 10. prosinca znači za samu instituciju, za vaš fakultet, zaposlenike, studente. Dakle, 10. prosinca prošle 2019. godine okrunjen je jedan dugotrajan postupak nastajanja ustanove hrvatskih studija, sada Fakulteta hrvatskih studija, i mi smo doista svi skupa sretni da je se to dogodilo u jubileju, velikom jubileju, 350. obljetnica sveučilišta u Zagrebu, najvećega sveučilišta, najsnažnijeg sveučilišta, ne samo u Republici Hrvatskoj, nego i šire u ovom dijelu Europe, je na taj način, možemo kazati, okrunjena stvaranjem novoga fakulteta. Nije česta pojava da se stvara negdje fakultet. U samostalnoj Republici Hrvatskoj ovo je zapravo treći fakultet samostalni od 1991. tekstilno-tehnološki, zatim fakultet filozofije i religijskih znanosti, ali oba su na neki način bila i prije imala nekakvi oblik studija, a ovo je posve novi fakultet. I doista kroz 27, gotovo 28 godina je dogodila se transformacija od sveučilišnog centra do sveučilišnog odjela i sad napokon je zaokruženo sa fakultetom, tako da je sad upisani 1395 studenata i 124 zaposlenika. Profesora su dobili status samostalne pravne osobe fakulteta, dakle punopravne sastavnice unutar sveučilišta u Zagrebu. Na taj način je zapravo i Fakultet hrvatskih studija dobio onaj primjeren oblik kako imaju i druge sastavnice. U početku 90. godina kada je bila transformacija sveučilišta, očekivalo se da će biti više odjela. Na taj način je hrvatski studiji su bili jedan lijepi primjer, pokušaj toga, ali ostalo se pri fakultetima i mislim da je na taj način sada i kao 31. fakultet, odnosno 34. sastavnica sveučilišta u Zagrebu, Fakultet hrvatskih studija, dobio primjeren oblik i mislim da je to jedna lijepa potvrda i našim studentima koji su upisali razne studije unutar fakulteta. Spomenuli ste da je taj proces dugo trajao. Što je razlog tomu? Da li je to usklađivanje zaista na nekoj nomotehničkoj razini trebalo tako dugo ili nije bilo političke volje, akademske atmosfere da prihvate u zajedništvo? Ima više razloga, ali u svakom slučaju dobro, u početku kad je osnivan i on je bio svojevrsni projekt integracije sveučilišta i u tom smislu je i bila želja da se u obliku sveučilišnog centra ili odjela povežu razne sastavnice sveučilišta u Zagrebu, a onda je donio i sasvim nove programe, studijske programe na sveučilištu u Zagrebu, pogotovo u području humanističkih i društvenih znanosti, jedan novi pristup zasnovan prije svega kulturološki prema proučavanju sastavnica hrvatskog identiteta, kulture, jezika, stanovništva, naroda i tako dalje, i onoga što je u nekim disciplinama
znanstvenim postojalo je prije, ali je na novi način sada otvoreno. Tako da postojali su naravno i razlozi tog tipa. To se vidjelo i na posljedku i prošle godine kada je otvoren studij demografije hrvatskog iseljeništva. Tako je bilo zapravo od početka, ali to je bio recimo najnoviji primjer koji pokazuje određene, mislim, potpuno neopravdane otpore prema tome, jer novi studij demografije i hrvatskog iseljeništva donosi još jednu dodatnu kvalitetu programima fakulteta hrvatskih studija. Tako da mislim da su ti otpori kakve god naravi bili suvišni i da s ovim osnivanjem fakulteta koji je Senat Sveučilišta u Zagrebu gotovo jednoglasno donio uz samo jednu malu iznimku je potvrda da Sveučilište u Zagrebu priznaje, želi taj fakultet, da su ti programi i studiji jako dobri, da imaju dobru kvalitetu i da će pridonijeti daljem razvoju Sveučilišta u Zagrebu. Spomenuli ste, osnutak svakog novog fakulteta je radost za sveučilište, no ono što smo slušali posljednjih mjesec dana, čule su se različite kritike, pa prorektor Čoviću, i vi ste bili jedan od osnivača hrvatskih studija 90-ih godina. Jeste li očekivali sve ove reakcije koje su dolazile evo iz sindikata, iz ministarstva na tu odluku? Pa ja bih rekao da su te reakcije, negativne reakcije na hrvatske studije, predstavlja jedan kontinuitet koji sad skoro će zaokruživati treću deceniju. Ja jesam to očekivao i to možemo očekivati. Nevjerojatno sad ne trebamo više očekivati jer je time taj proces završen, institucija je etablirana, a ovi zadnji napadi koji su posebno besmisleni, posebno bjesomučni, samo su znak toga da je definitivno taj projekt hrvatskih studija institucionaliziran, etabliran i da ga se ne može ugroziti. Tako da su to čiste tlapnje ili nekakve puste želje nekih koji bi sad ovu cijelu 30-godišnju povijest htjeli preokrenuti. Čuli smo od dekana da ima studija, interese za studije, no koja je opravdanost fakulteta hrvatskih studija, jer često se čuje da se isti programi mogu studirati na drugim sastavnicama sveučilišta? Dakle, prvo da moramo jednu možda stvar na početku reći da se uopće možemo snalaziti u toj cijeloj problematici. Jedno pitanje koje vi niste postavili, ja ću njega odgovoriti, kako to da jedan fakultet izaziva toliku veliku medijsku pažnju, tolike napade, što ne bi odgovaralo, ne bi bio dobar povod s obzirom da se fakulteti sveučilišta osnivaju bez nekakvih specijalnih povika i tako dalje. Problem je sa hrvatskim studijima zato što oni predstavljaju jednu identitetsku instituciju koja je jako bitna za nacionalni i kulturni identitet i zapravo preko toga se kristaliziraju razne podzemne političke vode koje onda izbijaju kao tobože je li formalno nešto prekršeno, je li to ovo, je li to ono, a u biti o tome se radi. Tako da taj kontinuirani otpor, on se uvijek se služi tim indirektnim argumentima. Neće niko reći da je protiv Hrvatske države, hrvatskog naroda, hrvatskog identiteta, to je bilo preriskantno, nego se onda nešto indirektno uvijek prigovara, nalaze se ti izlike, ja bih rekao to su prigovori koji služe samo za izliku, za prikrivanje ovih pravih motivacija koje su osnovi idejne, ideološke i političke, i onda hrvatski studiji su se našli tu kao žrtva upravo zato jer se to preko njih mora odvijati, tim više što se politički život i društveni vrlo često odvija u ispraznim formama, onda se najedanput naiđe nešto što je supstancijalno, novo, bitno i tako dalje i onda se nahrupi sve na to. Ali mijenjale su se političke garniture, morate priznati, s jedne i s druge strane. Hrvatski studiji su bili okrznuti. Kada mi govorimo o hrvatskim studijima, mi govorimo o novijoj hrvatskoj povijesti, o sudbini Hrvatske od državnog osamostaljenja. To da su različite političke garniture iz različitih političkih krugova osporavali, to zapravo oslikava stanje stvari u Hrvatskoj državi, Hrvatskom društvu, Hrvatskoj politici, ali uvijek je zajednički nazivnik ovo što sam prethodno rekao, da ne ponavljam. Dakle, ne treba nas zavaravati da li nešto, imate sadašnju situaciju da stranka koja je sada na vlasti nikako nije, u njenom programu ne bi se nikako mogla naći
odrednica da bi trebalo uništavati identitetske institucije, a to se upravo sad događa ne samo na hrvatskim studijima, hrvatski časopisi, humanističke znanosti, sve ono što je bitno za hrvatske institucije sustavno uništava. Sad vi nađete tu neku logiku. Ja imam odgovor i na to, ali ovo nije politička emisija, pa onda nećemo možda ići. Želim vas iz tog statusa prorektora pitati, prije 3 godine kada se želio isto uspostaviti fakultet, kada se mijenjalo iz centra u odjel, koje su se okolnosti do danas promijenile da danas on dobio taj status, a onda ga nije uspio dobiti? Odbijali su ga, oni su odbijali, dakle, reforma hrvatskih studija u ovaj završni dio tih zadnjih 5 godina traje zapravo 2014. godine, to je otprilike 5 godina, ovaj zadnji reformski zahvat koji je okončan sa osnivanjem fakulteta hrvatskih studija. Dakle, osvrnimo se na ovih zadnjih 5 godina, onu povijest hrvatskih studija prije, ona je vrludala kao što su vrludale prilike u Hrvatskoj, zato bi trebalo puno više emisija, ali možemo ovaj zadnjih odsječak od 5 godina. Dakle, kako je krenula reforma? Reforma je krenula zato jer su hrvatski studiji bili dobili u reakreditacijskom postupku su bile utvrđene neke anomalije u toj instituciji. I slijedom toga je sveučilište u Zagrebu u mandatu rektora Borasa, u prvom njegovom mandatu i nastavljeno naravno u drugom, i to sigurno uspješna, ja bih rekao, reforma hrvatskih studija spada u najveća postignuća ovoga mandata. Nezavisno od tih medijskih napada i tako dalje, oni nismo detektirali odakle dolaze, zašto se odvijaju i tako dalje, nego govorimo o samoj stvari. Dakle, to je jedan od najvećih postignuća, i što se kroz to vrijeme provođena je jedna vrlo uspješna, osmišljena, detaljna, iscrpna, elaborirana transformacija institucije u fakultet, što je podrazumijevalo mnogo drugih elemenata. I ta uspješnost, prvi moment ulazak u tu reformu je bio zapravo reakreditacijski nalaz, odnosno reakreditacijska preporuka. 2014. godine tada počinje ono što je sada okončano sa fakultetom. Bilo je jedno povjerenstvo, kao što je to običajno u reakreditacijskim postupcima, koje je procijenilo instituciju. Oni su našli su niz manjkavosti, svešćemo ih na 3 glavne. Dakle, shvatili su da ta institucija nema profil, da nema konkurentni ne pripada nekoj cjelini, da je kako bismo rekli, jedna konglomeracija studija bez neke misije, bez neke institucionalne svrhe i bez položaja i statusa u Zagrebačkom sveučilištu. Oni su predložili vrlo radikalne reforme. Te reforme smo mi proveli doslovce po tim reakreditacijskim preporukama. Išli smo jednom metodologijom u kojoj je trebalo najprije je trebalo razriješiti jednu nemoguću institucionalnu situaciju, jer su hrvatske studiji bili na jedan vrlo nesretan način uveden je fakultet Družbe Isusove, dakle jedna samostalna institucija sa vrlo važnom ulogom u povijesti hrvatskog visokog školstva se našla u ulozi odjela jednog centra koji je bio podružnica Zagrebačkog sveučilišta. Dakle, već je iz te definicije jasno da je to drveno željezo, da je to zapravo nemoguća situacija. Ta reforma je krenula najprije izdvajanjem i formiranjem Fakulteta filozofije i religijskih znanosti u samostalnu instituciju, i onda tako da kažemo, ostatak hrvatskih studija je krenuo u svoju reformu, gdje smo onda postigli taj profil, tu fokusiranost, i tu su otklonjeni sad i svi oni prigovori koji su se vrlo često potezali. Ovo je bio o preklapanju, o položaju na Zagrebačkom sveučilištu. Hrvatski studiji sad su dobili jedan vrlo fiksni, čvrsti profil, to je jedna kulturološka institucija. Uveli smo studije kojih nema na Zagrebačkom sveučilištu, kao što je studij kulturologije, demografije. Vidite da su ovo sve stvari od iznimne važnosti za hrvatski kulturni nacionalni identitet i, rekao bi, za opstanak naroda. Gospođo Barić Đaković, evo, čuli smo povijesni pregled. Sjećamo se ovih studentskih blokada, prosvjeda prije 3 godine, ako se ne varam, u siječnju 2017. Vi ste tad bili na fakultetu ili? Tada bila Brucoš, da. Dobro, ako uspoređujete onda i danas, kakva je atmosfera na fakultetu? Da li, evo, sami studenti stoje iza odluka iz dekanata? Pa, razlika je velika. Dakle, to je bilo prije 3 godine u biti. To je bilo jedno razdoblje kad smo svi bili malo posvađani međusobno, nismo znali što da mislimo, informacije su bile svakakve, nismo jednostavno znali, nismo se snalazili u toj situaciji. Danas je, pogotovo sada nakon postanka fakultetom, dobili smo jedan novi elan, svi smo presretni bili, jako smo se uživili u sve to, tako da evo, situacija je jako
dobra, puno je bolja, studenti nastavljaju svoj rad i eto. Dobro, ali ipak postoje problemi, izazovi, ne možemo ih negirati i vi ste sami o tome izdali priopćenje, razgovarali o tome na sjednici studentskog zbora sveučilišta. Koji su neki zaključci? Dakle, da prije nego što se dotaknem sjednice studentskog zbora sveučilišta, moram napomenuti da je njoj prethodila sjednica studentskog zbora fakulteta Hrvatskih studija. Inače, politika našeg saziva nije baš reagirati na svaku, nego idemo raditi još više, jače i bolje da bi nam svima bilo bolje. No, postoje neke stvari koje jednostavno nismo mogli izignorirati. To je recimo to su bile izjave glavnog tajnika Velikog vijeća nezavisnog sindikata znanosti i visokog obrazovanja, kada smo mi donijeli 7 čvrstih točaka i zaključaka koje moraju biti, to mora biti jasan stav studentskog zbora. Tu smo šokirani nekakvim izjavama koje su se tamo spominjale, željama da hrvatski studiji prestanu postojati, i na kraju smo pozvali studentski zbor sveučilišta da oni nas podrže u našoj borbi za fakultet, jer je isto tako u našem izbornom programu kad smo se kandidirali za studentski zbor prva stavka bila hrvatski studij su fakultet, što smo na kraju i ostvarili. Uglavnom, studentski zbor sveučilišta nas je nakon toga podržao. To je bila jedna jako lijepa rasprava, gotovo jednoglasno je bilo. Mnogi studenti su, i kad smo postali fakultet, su mi javljali: Marija, baš nam je drago što ste uspjeli. Na sjednicama studentskih zborova drugih sastavnica, recimo medicine ili nekih drugih fakulteta, se i pljeskalo zbog toga. Dakle, nas kolege uvažavaju, mi smo jedna jako važna sastavnica njima, jako dobro surađujemo sa cijelim sveučilištem, tako da i ova potpora naravno nije bila ništa novo, to smo i očekivali, iako mi je drago da nas kolege tako prihvaćaju. Na posljedku oni su nas, svi studentski predstavnici su na sjednici senata, kada se izglasavao fakultet Hrvatskih studija, glasali za fakultet i isto tako bili sretni zbog nas. U tom priopćenju spominjete da se ometa mirno studiranje studenata, njihov rad. Na koga konkretno mislite? Spomenuli ste sad sindikalista, čelnika? Pa ako uđete u medije i vidite tko što piše, vrlo će lako bit će vam jasno na koga se odnosi to, tako da mi uglavnom mislimo na te, no ne bi se uopće osvrtala baš previše na ljude koji umetaju taj rad studenata, nego bih se više posvetila onima kojima je stalo do nas. To su recimo sveučilište, jako stoji iza nas stoji studentski zbor sveučilišta, iza nas stoje naše kolege, tako da bi ja to sve gledala u jednom pozitivnom smjeru, jer nama s jedne strane imponira što smo mi glavni fakultet u državi, što se o nama samo priča, dakle mi studiramo na najvažnijem fakultetu u državi, kako ispada po medijskim napisima, ali s druge strane nas jako to frustrira i želimo da se takve stvari riješe i da nas se ostavi da na miru studiramo, rastemo i na posljedku sa tom kvalitetnom diplomom i znanjem unapređujemo hrvatsko društvo. Dakle, to je naš jedini cilj. Dekane Barišiću, jeste li najvažniji fakultet u zemlji? Pa ovo mi je jako lijepa izjava što sam čuo od predsjednice studentskog zbora. U svakom slučaju očito je zanimanje studenata, kad pogledamo upis i već i na ovu godinu akademsku, je bilo vrlo veliko. Na nekim studijskim programima kao što je psihologija bilo je 10 kandidata na jedno mjesto, na komunikologiji je bilo, mislim, čak 17 kandidata na jednom mjestu. Dakle, iznimno veliko zanimanje postoji za programe fakulteta, a mislim da ima razloga za to, jer očito kvaliteta je visoka. To je pokazala i akreditacijska preporuka koju je Agencija za znanost i visoko obrazovanje još 2018. godine uputila, gdje je po ocjeni vrlo visoko u mnogim kategorijama pokazala, dakle, da studijski programi i da naše visoko učilište zaslužuje tu pozornost. A ovo što je prorektor kazao očito ima i u smislu programa koji se nudi i pristupa novoga, koji je po uzoru, kad smo početkom 90. godina započinjali po uzoru na nove američke studije, izraelske studije i takve programe ponudili s hrvatskim studijima, očito da su ti sadržaji privlačni, tako da postoji i ova jedna dodatna duhovna znanstvena dimenzija koja utječe na tu znanstvenu prepoznatljivost i studijsku prepoznatljivost
prepoznatljivo našeg visokog učilišta. Spomenuli ste tu reakreditaciju, odnosno akreditacijski izvještaj, ili kako se pravno to točno zove, preporuka. To je jedna od točka prijepora koju vi iznosite prema Ministarstvu znanosti i obrazovanja, odnosno ministrici doktorici Blaženki Divjak. Pa što je tu vama problematično? Pa, kad ste spomenuli akreditacijsku preporuku, mi smo je objavljena i na našoj stranici. To je uobičajeni postupak vrednovanja kvalitete visokih učilišta i kao što je, dakle, cijela priča još započela, kao što je prorektor rekao, 2014. od nalaza međunarodnog povjerenstva. To je bitno naglasiti, jer to nisu samo ocjenjivali stručnjaci iz Republike Hrvatske, nego iz raznih zemalja koji su onda dali određene sugestije i prema tim sugestijama je Fakultet hrvatskih studija otklonio cijeli niz manjkavosti prigovora koji su bili, ali pokazao jednu vrlo visoku kvalitetu. I početkom svibnja 2018. godine je Agencija za znanost i visoko obrazovanje vrlo pozitivno ocijenila i uputila je ministarstvu, odnosno ministrici, da izda potvrdu o ispunjavanju uvjeta za nastavak dalje visokog obrazovanja i znanstvene djelatnosti. I sami ste bili ministar. Da li se to potvrđivalo po automatizmu ili kako je to išlo? Recite nam iz tog iskustva. Dakle, ja sam u cijelom svom mandatu sve preporuke koje sam dobio od agencije potpisao u onom obliku kako je agencija uputila, i to je prema članku 22 stavku 4 Zakona o osiguravanju kvalitete u visokom obrazovanju uobičajena procedura. Zakon o znanstvenoj djelatnosti i visokom obrazovanju iz 2003. godine predviđao je mogućnost da ministar može vratiti na doradu. Međutim, zakon posebni iz 2009. o osiguravanju kvalitete više ne predviđa tu mogućnost. Dakle, ministar je dužan postupati prema preporuci onog tijela i akreditacijskog savjeta koje je neovisno tijelo, jer i tu se sad pojavila poteškoća. Ministrica je jedanput vratila tu preporuku, a nakon toga što je akreditacijski savjet, odnosno agencija, su ponovno inzistirali na tom ocjenama o kvalitete i preporuci, onda ne samo da je ponovno vratila, nego je zaprijetila agenciji da će im provesti upravni nadzor ako ne ispune to što je tražila. A to što je tražila je stvarno neopravdano, jer u onom trenutku je tražila rješavanje pravnog statusa našeg fakulteta, a u međuvremenu je i ta, ako je bila zamjerka, je otpala. Međutim, pokazuje se da u ovom slučaju nijedan od tih navodnih prigovora ne stoji, nego se radi očito o određenoj namjeri u stvaranju štete prema Fakultetu hrvatskih studija. Mislim da je to potpuno neopravdano. Vi ste to ocijenili kao pokušaj pritiska na agenciju. Evo, mi smo, treba reći, zvali i predstavnike Ministarstva znanosti, evo nisu se htjeli odazvati, ali ona kaznena prijava koju ste vi digli protiv ministarstva, odnosno upravni postupak protiv ministarstva i kaznenu prijavu protiv ministrice, je ona ocijenila kao pokušaj zastrašivanja. Pa kako to komentirate? Pa, svako od nas ima djelokrug svojih odgovornosti i ministar ima svoje ovlasti, ali odgovornosti postupati u skladu sa zakonom, i onaj tko ne postupa s time očito da krši zakon, i ako je zakon propisao da je dužan u roku od 6 mjeseci dovršiti akreditacijski postupak, ako to ne učini, očito da je prekršio određene zakonske pravila. Tako da smo mi pokrenuli i upravni postupak u kojemu inzistiramo da se donese potvrda u skladu s nalazima neovisnog tijela, a pogotovo smatramo da je skandal time veći jer je međunarodno zapravo pokazuje da naša Agencija za znanost i visoko obrazovanje, koja je članica Europske mreže agencija,
je na ovaj način podvrgnuta pritisku jednog ministarstva resornoga, a to se agencijama zapravo vrlo negativno vrednuje, tako da će se to i cijeloj Republici Hrvatskoj uputiti kao veliki prigovor zašto tijela izvršne vlasti se na taj način miješaju u rad neovisnih tijela koji bi trebali prosuđivati kvalitetu visokih učilišta. Jer ta kvaliteta se onda referira i u drugim europskim zemljama i tako da će naše preporuke na ovaj način, koje dolazi iz Republike Hrvatske i naša visoka učilišta, samo imati štetu od toga. Dakle, nije šteta učinjena samo Fakultetu hrvatskih studija, nego šteta je puno šira. Prorektore Čoviću, jedna od kritika koja se čula u posljednjim danima jest pitanje imenovanja dekana. Evo pa koliko je često i uobičajeno i postoji li zapravo pravna podloga za to da rektor imenuje dekana? Da, dobro, to je jedan iz tog repertoara prigovora koji su zapravo izlike koje prikrivaju ono što sam prije rekao, jedan sasvim drugu motivaciju. Ono što je apsolutno uobičajeno i rekao bih jedino moguće kad se zbivaju statusne promjene ili kad jedna institucija prerasta iz jednog oblika u drugi ili kad se osniva nova institucija, onda se uvijek radi na taj način da se imenuju privremena tijela koja onda dobiju zadaću napraviti opće akte i obaviti izbore po tim aktima. Što treba samo malo logički analizirati pa ćete vidjeti da je drugčije nemoguće. Po čemu bi se izabrao dekan ako nema statuta, a tko bi napravio statut ako ne tijela koja se imenuju privremeno sa zadaćom da naprave opće akte po kojima se onda... Evo, to isto govori o tim izmišljanju izlika u obliku prigovora, jeli? To je cijelo vrijeme popraćeno s ovim, motivacija je negdje drugdje, ona se prekriva time i zato ja stalno se vraćam na motivaciju da ne bismo se zapetljali u te prigovore pa onda mi odgovarali nije tako nego ovako, a to je vrlo evidentno, to su vrlo prozirne izlike za nevoljko, za jedan negativan stav. Recimo uzmimo samu ministricu koja je definirala svoj negativni stav prema hrvatskim studijima u vrijeme još i nije bila ministrica kada je javno podržala jedan protuzakoniti štrajk na hrvatskim studijima koji su izveli oni koji su bili inspirirani iz istog ovog punkta od nezavisnog sindikata znanosti. Dakle, ona je to tada već podržala, iako je kasnije se pokazalo kroz sve zakonske instancije da je to bio protuzakoniti štrajk, da nije imao nikakvu osnovu, da je bio izmišljen, kao što su svi ovi izgovori, ovi prigovori. Ja sam bio tada resorni ministar a sadašnja ministrica je bila profesorica koja je mene napala, a zapravo je tad negirala autonomiju sveučilišta koju sam branio i vidi se da je nastavlja i dalje. I onda ona nastavlja istim tijekom, dakle, i onda je kasnije postavljala prigovor, pa ste ovo što je ona vraćala. Ona je 2 puta tražila od akreditacijskog savjeta da promijeni jer se njoj nije sviđao oblik odjela u koji je u to vrijeme bilo u tom reformskom procesu su hrvatski studiji najprije bili centar pa su prešli u odjel sa jasnom naznakom da je cilj da se pretvore u pravnu osobu, to je fakultet. Dakle, to je bio jedan potpuno jasno zacrtan reformski put. Ali ona ima to svoje neprijateljstvo koje onda stalno, a sad vrhunac tog neprijateljstva, to je neprijateljstvo, to je jedan zlonamjeran stav, to je jedna zloporaba dužnosti. To ne može se nikakvim zakonskim ili nekakvim opravdanim ili racionalnim razlozima opravdavati. Pa kakav ona, gledajte, da bi, što je zadnje napravio, to je vrhunac ovog osporavanja i naravno da su oni sad pobjesnili naprosto kad su shvatili da je taj proces gotov i da se to neće moći uništiti. Oni lansiraju teze o uništavanju, ali to su doista njihove bolesna mašta, to ne može imati nikakve osnove u stvarnoj realnosti. Dakle, neprijateljski stav iz drugih motiva, iznalaženje fiktivnih prigovora, izlika i tako dalje. To je konstanta u ovom cijelom zbivanju. Unatoč tome, ja bih rekao, upravo usuprot tome i što je onda bilo popraćeno tim medijskim orkestracijama koje idu iz istih motiva, iz iste grupacije. Grupacija se može nadzirati, dakle to je jedan ideološki interes koji je strukturiran u jednoj mreži novinara, nekoliko institucija i koji onda to produciraju kao tobože stav javnosti. Stav javnosti je nešto drugo. Javnost je reagirala na taj način da je unatoč tom konstantnom medijskom ocrnjivanju hrvatskih studija, gdje bi po svim pravilima marketinga trebalo biti 0
0 studenata upisano, mi smo jedino humanističko koje je baš potpuno popunilo sve koste. Dakle, narod se ne da ipak prevariti. Evo jedan komentar našeg slušatelja, Ogimir Ćurković kaže, na pitanje smeta li kome Fakultet hrvatskih studija, ne smeta nikome, izgleda da se nisu uspjeli prodati na našem znanstvenom prostoru, to je bit svega u našem visokom školstvu. Spomenuli ste, prorektore, da je možda ova situacija oko pravnog uređenja se reflektira taj loš odnos između sveučilišta u Zagrebu i samog ministarstva, pa može li taj odnos kočiti daljnji razvoj fakulteta? Da je ministarstvo cijelo vrijeme na repertoaru ove sadašnje ministrice je i Zagrebačko sveučilište. Ne samo da ona nastoji omjesti, evo kao što vidimo, rado bi uništila, samo je to taj se sad neće ispuniti, Hrvatske studija, ona ima potpuno isti stav prema sveučilištu u cjelini, a ja ću opet svesti na onaj zajednički nazivnik i uvijek se vraćati na njega. Zašto? Zato što je Zagrebačko sveučilište jedna od temeljnih nacionalnih institucija i bilo bi ga dobro nekako raskopati, razmrtati i tako dalje. Dakle, u ovu svu problematiku treba stavljati u najširi politički i povijesni, bi rekao, kontekst. Pa pazite što se zbiva. U situaciji kada narod naočigled nestaje, pazite, jedan narod naočigled nestaje, razrušava se u duhovnom aspektu, intelektualnom aspektu, znanstvenom aspektu, naravno i onda u fizičkom aspektu. Nije fizički aspekt, to znači da iseljavamo, da nas nema, nestaje i tako dalje. Nije on na prvom mjestu. Na prvom je razaranje duhovne infrastrukture, ona koja se tiče nacionalnog kulturnog identiteta, i tu se sve institucije koje se nađu na tom repertoaru se ruše sustavno. Iz ovog mandata ministarstva o tome će trebati napraviti neku inventuru, treba će napraviti sanacijski program kad ova ministrica ode i ono što je porušeno, mislim, mogu vam ja to ilustrirati na drugim stvarima. Na primjer, ministrica je uništila sustav znanstvenog izdavaštva koji se gradi 50 godina, čak je počet se uspješno raditi još u onom bivšem režimu, ona ga je naprosto srušila. To je analogno kao da je neko došao sa bagerom i srušio kulu od tršćaka. Onda bi rekli to je kulturocid. A jedan sustav znanstvenog izdavaštva koji je strašno bitan za razvoj znanosti je ministrica jednostavno samovoljno i protuzakonito srušila i nikome ništa. I uglavnom su sve te akcije orijentirane na takve institucije, na takve koje su upravo bitne za nacionalni institut. To je krucijalno pitanje, njega treba postaviti na taj način, onda je ovo sve jasno. Jer inače se zapetljamo u ovo, je li formalno ovo, nije li formalno ono, ako vidite jedan kontinuitet, jednu platformu, jednu poziciju s kojoj se sustavno, destruktivno nastupa, sam zato i stvorio jedan poseban koncept, to je takozvana destrolucija, gdje se ruše sustavno institucije, autoriteti i vrijednosti, i to one posebno koji su bitne za nacionalni kulturni identitet. I onda ćete stvoriti ovdje jednu ravnu ploču gdje neće biti ničega, odnosno sve će se drugo odbijati, a neće se odvijati ništa ono što je društveno, politički i povijesno bitno za opstanak ovog naroda i ove države. Gospođo Barić-Đaković, možete nam malo približiti taj proces reakreditacije u kojem ste i vi sudjelovali kao studenti? Da li se uspjelo u onome što se govorilo da se može dvopredmetno studirati na diplomskoj razini? Malo da približimo tu problematiku. Pa od samog mog početka studija, dakle ja nisam direktno sudjelovala u procesu reakreditacije tipa sa znanosti, s tom agencijom za znanost radila i slično, ali sam od početka svog studiranja, dakle od neke 2016. 2017. akademske godine, primijetila velike razlike koje su se dogodile. Prije svega to je dvopredmetno studiranje. Ja sam na preddiplomskoj razini upisala dvopredmetni studij latinskog jezika i filozofije. I sada kad sam ga završila, ja sam prva generacija koja je to mogla nastaviti dvopredmetno i dalje. Dakle, prije smo morali ili birati, hoćemo li jedan od ta dva studija koja smo imali na preddiplomskoj razini, ili smo morali upisati dva studija, dakle 160 ECTS-a po svakom studiju, dakle duplo opterećenje i kao da imate doslovno dvije diplome koja studirate dva različita fakulteta. To se sada više ne mora. To je praksa koju imaju ostali društveno-humanistički studiji koji imaju dvopredmetne opcije na preddiplomskoj razini, tako da je to jedan veliki korak naprijed. Napravilo se to da naši kroatolozi, dakle kroatolozi su, kroatologija je studij hrvatskog jezika, književnosti i kulture, dakle osim kao kroatistika što ima jezik i književnost, mi imamo i kulturološku te povijesnu komponentu. Oni sada mogu raditi i u osnovnoj školi, to prije nije bilo moguće.
Također, evo, uveden je dvopredmetni studij demografije i hrvatskog iseljeništva, planiraju se uvesti još neki studij, tako da po planu ide sve, jako lijepo gradira, jako lijepo se nastavlja. Ja sam jako sretna što je baš mene dopalo da mogu studirati dvopredmetno, jer ne znam kako bi stigla 2 jednopredmetna studija. I evo, otkad sam došla, stvari su stvarno krenule na bolje. Spomenuli ste te diplome, tu je isto bilo mnogih rasprava. Tko potpisuje vaše diplome? Rektor ili dekan sad? Kad smo bili odjel, potpisivao je rektor, a sada kada smo postali fakultet, potpisuje ih dekan, ali treba napomenuti da je sveučilišna diploma i da se ona nije razlikovala ništa, nije ništa vrijednija ova sada nego ona što je bila na odjelu, kad smo bili odjel. Dobro, ali spomenuli ste da se nisu mogli zapošljavati u osnovnim školama. Ipak, da li je postojala ta razlika kada je neko izašao primjerice s nekog drugog fakulteta i sa hrvatskih studija? Pa mislim da je to više bilo problem u tome što možda nije nastava bila koncentrirana, mislim, ne znam, točno ne studiram kroatologiju, ali pretpostavljam da se možda nisu toliko obrađivala neka gradiva koja su zastupljena u osnovnoj školi, nego su možda bila više posvećena srednjoškolskom gradivu, no onda se to kroz nastavni program promijenilo, nadogradilo i dobili smo dopusnicu i za to. Tako da, ključna je stvar da se stalno radi, da se gleda kako se naše studente može napraviti konkurentnima na tržištu, kako im se mogu otvoriti što više opcija, tako da eto, možemo, sad kroatolozi mogu raditi u osnovnoj školi, dakle očito je promijenjen INP, odnosno nastavni program. Evo, pri samom smo kraju, dotaknut ćemo se malo i budućnosti, dekane Barišiću, ali moram vas pitati vezano uz ovo upisivanje u sudski registar. Time ste vi dobili pravnu osobnost, spominje se da ministarstvo nije izdalo taj zahtjev i rješenje, pa kako ste uspjeli se upisati? Da li je tu išlo sve po zakonu i propisima? Išlo je naravno po zakonu, ali samo da objasnim, mi smo pravnu osobnost dobili konstitutivnim aktom, a konstitutivni akt je odluka Senata sveučilišta od 10. prosinca. Dakle, tad je sveučilište u Zagrebu koje je po autonomiji sveučilišta, po ustavnoj odredbi ima pravo samo ustrojavati svoja tijela, svoje sastavnice, donijelo temeljni akt i to je odluka kojim se osniva fakultet. A je li poslan onaj zahtjev za upisnik u visokih učilišta u Ministarstvu znanosti? Sud je to potvrdio sa svojim upisom početkom siječnja, tako je. A što se tiče obveze, dakle ona uopće ne postoji, dakle zakonski ne postoji nikakva obveza po kojem bi sada se odluka Senata provjeravala. S time da, naravno, da sva izvršna tijela, resorno ministarstvo u svakom trenutku, ako utvrdi da je nešto nezakonito, može pokrenuti postupak bilo kojeg provjere zakonitosti. Međutim, toga nema, to je iz ministarstva tvrde da su putem DORH-a predložili za ovaj upis u registar DORH-u da istraži to. Je li znate vi za tu informaciju? Znam, naravno da su uložili žalbu i mi smo na tu žalbu uložili odgovor po kojemu smo pokazali da na isti način je 15 sastavnica raznih sveučilišta, ne samo u Zagrebu, nego i u Splitu i u Rijeci, u Osijeku su isto tako registrirani i to je uobičajena procedura, dakle ne vidimo ništa sporno ni po ovom presedanskom obliku, niti po zakonu. Dakle, mislimo da je to potpuno bespredmetna uložena žalba. Možda ovo ipak trebalo sa DORH-om malo pojasniti, jer to zvuči jako zastrašujuće, kao DORH se tu miješao. To je vezano uz situaciju da ministarstvo nije pravna osoba i ne može samo ulagati žalbu, nego može to u ime ministarstva učiniti državna institucija, to je DORH. Kad kažemo DORH, onda se odmah asocira nekakav kriminal, kršenje zakona i tako dalje. Međutim, ne radi se ovdje o tome. Nije ministrica prijavila nikakvu nepravilnost u postupku donošenja, nego je njoj falilo to da se nije nju pitalo je li to sve u redu, pa bi onda ona mogla izmisliti neki, kao i što je cijelo vrijeme izmišljala, nekakvi fiktivni razlog, zašto nekakvu caku. Ali bitno je ovo što je dekan istaknuo. Supstancijalno gledano, fakultet je osnovan, on je u domeni sveučilišne autonomije, a upisivanje u registar je jedna deklaratorna, administrativna, uzgredna, ne tako bitna
komponenta koja će se na ovaj ili na ovaj način riješiti, a mi po našem sudu ona je za sada napravljena pod svim zakonskim regulama, a ovo je samo zapravo još jedno u nizu. To je vrhunac, ja bih rekao, i zadnje ometanje za koje se pružila prilika i zato jesu išli na ovako besmisleni akt ovoga. Dekane, pola minute na samom smo kraju. Na kraju, pa ja bi ipak nekakvu poruku o perspektivi hrvatskih studija. Meni je drago jako da je studentica tako lijepo opisala što se dogodilo s transformacijom raznih studijskih programa prema dvopredmetnim. Mi ćemo dakle nastaviti to što se s filozofijom i sad da ne nabrajam drugim već povijesti i kroatologijom dogodilo. To ćemo ići prema sociologiji, prema komunikologiji također kao dvopredmetnim studijima, ali ono što posebno želimo sad razvijati ovu kulturološku komponentu, sada ima kulturologija unutar odsjeka za filozofiju, kanimo je kao samostalni studij ponuditi i onda cijeli niz novih studija kojima želimo razvijati u ustanovu i smatramo da će ona dati veliki prinos ne samo sveučilištu u Zagrebu nego općenito u Republici Hrvatskoj, a pogotovo ovo što ćemo sa demografijom i hrvatskim iseljeništvom dobiti još jednu daleko veću. Evo, žao mi je da se nismo mogli više perspektivi okrenuti nego ovim aktualnim pitanjima, ali to je bilo važno prodiskutirati i čuti mišljenja. Hvala vam na sudjelovanju, dragi gosti. S nama su bili profesori Ante Čović i Pavo Barišić te studentica Marija Barić-Đaković, a ja sam Ivan Tašev. Vama, dragi slušatelji, hvala na pozornosti. Budite ponovno u Argumentima u ponedjeljak. Lijep vam pozdrav. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali ko je Isus Krist. A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina, srce svake vijesti.